Ne znam za vas, ali ja obožavam i uživam u pravljenju zimnice. Napokon je došlo i vrijeme da se kiseli kupus, a mi ćemo svoj recept da podijelimo s vama. Prvo što je jako bitno jeste odabrati dobar kupus. Kupus mora biti zdrav i tvrd. Glavice trebaju biti tvrde i sabijene, znači ne smiju biti mekane i previše lisnate. Prvo što je potrebno uraditi jeste odstraniti sve ove vanjske i pokvarene listove. Znači bilo kakvi pokvareni, truli ili crni dijelovi trebaju biti uklonjeni. I ove godine glavice kupusa su dosta krupne, pa smo birali onako da imamo različitih veličina kako bi mogli praviti različita jela. Ove krupnije glavice naravno idealne su za pripremu listova za sarmu, a ove druge sitnije ćemo iskoristiti za pripremu druge vrste jela. Ukoliko imate previše ovih velikih glavica, slobodno ih možete prepoliti ili prerezati na četvrtine, a ostavite sebi dovoljno ovih cijeli koliko vam je potrebno. Mi ćemo danas pokazati dva načina kiseljenja kupusa. Kiseliti ćemo cijele glavice, a dio ćemo naribati i pokazati vam kako ga možete spremiti u vrećice. Na ovaj način odmah ćete imati dio naribanog kupusa koji je idealan za salate. Prvo ćemo izribati ovaj kupus koji je potrebno da odstoji neko vrijeme. Prepolite glavicu kupusa kako bi lakše mogli da naribate na sitno, a ja ću vam pokazati kako ja ribam kupus. Vi možete koristiti bilo koji drugi ribež, ali ova mala spravica kao ona za guljenje krompira je najjednostavniji način. Ovako dobijete vrlo sitan kupus koji je idealan za salatu. Veličinu naribanog kupusa određujete sami ovisno o vašem ukusu, kao i uvijek. Kada dodajem salatu kao prilog za jela, volimo da je ovako sitniji jer je onda naravno dosta ukusniji. Ukoliko ste naribali željenu količinu kupusa, samo ga posolite onako kao za salatu i ostavite da stoji neko vrijeme. Tako će kupus upiti ovu sol, a i pustit će vodu i onda ćemo da ga pakujemo. I količinu koju želite da stavite ovako naribanog kupusa određujete po potrebi i po ukusu. A sada je vrijeme za drugi korak pripreme cijelih glavica kupusa. Kada imate inovativnog supruga koji uvijek pronalazi neka nova rješenja kako da nam olakša bilo koji posao, tada dobijete ovakav prizor. Mi smo nabavili ovaj veliki nastavak za bušilicu i sa tim dobijemo idealna udubljenja u kupusu. Inače je ovo bio spor i težak posao kada smo koristili obični nož i bilo je jako opasno jer se u svakom trenu kada je tvrđi kupus možete ozlijediti. Ovako taj posao obavljate precizno i vrlo brzo. Ova sredina u kupusu je vrlo tvrda i teško ju je izvaditi sa nožem. Vrlo je bitno napraviti dovoljno veliko udubljenje kako bi u sredinu glavice kupusa stavili sol. Nastavak smo kupili u trgovini sa alatom i nije bio previše skup. Ovo je višegodišnje ulaganje s obzirom da ćete ga koristiti svake godine prilikom pripreme kiselog kupusa, a to će vam uveliko olakšati posao.
Kao što sam rekla, ovaj postupak se može odraditi i nožem i bitno je da izvadite sav ovaj tvrdi dio iz sredine kupusa. Ukoliko niste dovoljno snažni, naravno potražite pomoć jer morate paziti da se ne ozlijedite. Ovaj postupak ponovite na svim glavicama kupusa koje ćete koristiti i nakon toga pristupamo soljenju i pakovanju. Kao što vidite, ovako bi trebala da izgleda svaka glavica kupusa, da bude zdrava, očišćena i sa udubljenjem u sredini. Mnogima ovaj recept nije potreban jer znaju kako se ovo radi, ali početnicima ipak treba malo detaljnije objasniti kako da odrade ovaj postupak. Nakon što smo sve glavice kupusa pripremili, u svaku ćemo staviti po malo soli, tek toliko da popunimo ovo udubljenje. Što se tiče mjere, ne postoji neka tačna mjera koliko čega trebate koristiti. Svako priprema drugačiju količinu kupusa ovisno o spremniku koji imaju. A naravno, kada spakujete vaš kupus, ostavite ga jedan dan i nakon toga probajte onu vodu te ćete znati da li vam je dovoljno slano. Po potrebi dodate još soli. Količina soli se većinom određuje po veličini i zapremini posude u kojoj spremate kiseli kupus. Vrlo je bitno da je kiseli kupus dovoljno slan kako bi vam duže trajao i naravno kako bi bio ukusniji. A sljedeći korak je slaganje kupusa u bure. Jednostavno slažite glavice kupusa i stišćite ih dobro u posudu kako bi što više kupusa stalo u nju. Nakon što smo dio kupusa stavili u bure, vraćamo se onom našem narendanom kupusu koji je sada pustio svoju vodu i mi ćemo da ga pakujemo u vrećice. Ja nisam stavljala previše u vrećice, tek toliko da bude dovoljno za jedan obrok. Lijepo rasporedite kupus i zavežite vrećicu pri vrhu. Vrećicu je potrebno lagano izbosti sa nožem kako bi tekućina ulazila u vrećicu i kako bi se pravilno odradio proces kiseljenja. Sada i vrećice složite kraj kupusa u bure i poredajte preostali kupus. Nakon toga vrijeme je da dodamo sol. Mi smo u ovo bure od 35 litara stavili jednu vreću kupusa i dodat ćemo ukupno sa svom ovom soli 800 grama soli. Znači tih 800 grama soli uključuje svu ovu sol koju smo stavljali u udubljenja na glavicama i u onu posudu sa narendanim kupusom. Znači ukupno na ovo bure potrošili smo 800 grama soli. Stavite i neki držač na vrh kako vam kupus ne bi izlazio iz vode jer je vrlo bitno da bude potpuno uronjen u vodu. Sljedeći korak je dodavanje vode preko kupusa i kao što sam rekla, morate u potpunosti prekriti kupus sa vodom.
Naravno, sada ćete ostaviti ovaj kupus do sutra te ponovno provjeriti razinu vode i po potrebi dodati još. Kupus je lisnato povrće puno zraka i uz sve te šupljine sada će ući voda i polagano će se nivo vode spustiti. Tako da će biti potrebno sutra ponovno provjeriti razinu vode i nasuti još. Prilikom provjere razine vode provjerite i slanoću i naravno kroz 2 dana možete dodavati još soli. Evo ovdje vidite kako mjehurići zraka izlaze van i voda ulazi u kupus. Znači još 2 dana moći ćete provjeravati slanoću i količinu vode, a nakon toga dobro zatvorite vaš kupus i nemojte ga otvarati neko vrijeme. Vrlo je bitno da nakon što dodate svu količinu vode i željenu količinu soli, dobro zatvorite ovo bure i da ga ne otvarate barem mjesec dana. Nakon toga ovaj kupus bi trebao biti ukiseljen, a ukoliko je stajao i na nekom toplijem mjestu, ovaj proces bi mogao biti gotov i ranije. Uglavnom, vrlo je bitno da kupus nije u dodiru sa zrakom i da je jako dobro zatvoren. Prošle godine smo pravili veliku količinu kiselog kupusa, kao i ove naravno, ali smo za potrebe ovog videa napravili i nešto manju količinu kako bi svi mogli da koriste ovaj recept. Većinom ljudi prave manju količinu kiselog kupusa pa će vam ovako biti puno lakše da koristite naš način kiseljenja. A ovako izgleda naš kupus kada je gotov i mi cijelu zimu svakodnevno uživamo u njegovom okusu. Vjerujem da ste dosta puta čuli koliko je kiseli kupus zdrav i da ste se u to i uvjerili, te da ćete koristeći naš recept održavati vaš imunitet na zavidnom nivou i uživati u kiselom kupusu cijelu zimu.